Thank you.
Dlaczego ktoś nie chciał? Thank you.
sente poza para. Neka vište naše ulice, neka krene zabava. Bolja budućnost nije htjelo, nas da sačeka. Priđi bliže da vidim tajnu koju čuvaš u očima. To mi radi, to mi radi, jer ti možeš da mi radiš sve. To mi radi, to mi radi, jer ja zaljubio sam se. I zauglašuje muziku, generacije cuvala. A ja sam noća stišan u liku, moje ime teška panika. Kad me pališ, onda idi, lomi do kraja. Priđi bliže, da vidim tajnu, koju čuvaš u očima. To mi radi, to mi radi, jer ti možeš da mi radiš se. To mi radi, to mi radi, jer ja zaljubio sam. Jednog dana iz tvoj tako lijepog stana odveću te u svoj skromni dom. Ako ti nećeš ni, ako ti ne želiš to, i dalje ja ću biti sam. Rapa-rapa-rapa-rapa, ti živiš u oblacima mala. Priđi bliže da čuješ pjesmu tu. S tobom piše mi roda djeli, one male radosti u snu, one male radosti u snu. Dobrodošli na 32. Karlovačke dane piva. Naravno, svi ovi koji su još malo okolo mogu se približiti ovdje kako bi nazočili jednom kratkom, ali slatkom otvorenju i ovih dana piva. Dakle, dani piva po 20. put na ovoj lokaciji od 1999. do evo ovih dana, dani se piva odvijaju upravo na prostoru športsko-rekreacijskog centra Korana. Ovdje je podefiliralo, pogotovo ovom pozornicom, mnoštvo izvođača, tako će biti i idućih 10 dana, dakle od danas pa sve do nedelje. Oni koji su malo izgledeni i krajeva, pogotovo iz Duge Rese i Ozlja, imaju priliku ponovno koristiti besplatne autobuse. Iz Duge Rese oni kreću u 19 sati od crkve Svetog Antona, a iz Ozlja u pola sata kasnije iz centra mjesta, a onda povraci, ovisno koliko traje program, ili u ponoć ili pola sata kasnije, i to će biti vrlo lako pronaći. Isto tako i ove godine Karlovačka. Došao je Zoran Štrajc koji je rekao: Dado, makni se, ide Maja Šuput, jedna pjesma. Je može? Yeah.
mene same, izvolite. Dobro večer svima, Majo, samo da ne odeš samo tako. Prije 19 godina bila si ovdje dežurni band, dakle, mogu reći slobodno žena koja je najviše nastupala na danima piva, jer samo prve godine si 10 puta bila kućni band, jel' tako? Ja sam, evo za sve one koji ne znaju, svih 19 godina zajednih na danima piva u Karlovcu. Moji prvi nastupi su bili upravo na ovim pozornicama. Prve godine sam bila predruha svim poznatim pivačima, od druge sam već nevla kao glavni izvođač, čak sam jedan spot snimila s ovom prekrasnom publikom, tako da ja kad dođem ovdje, ja se zaista osjećam kao da sam došla kod kuće. Prema tome, kako je rekao Drago Čosić, svaki put Majaš u put. Svaki put ne mijenjamo program, nekad se promijeni publika, ali uvijek dođu i novi. Tako da nadam se da ćemo večera zaista ostati do ranih jutarnjih sati i da niko ne ide kući dok ne svane. Jel može? Majo, sve si rekla, ostani ovdje da prisustvuješ i svečanom otvorenju. To će biti jedan kratki ceremonijal, pa pozivam prvog čovjeka grada Karlovca, gradonačelnika gospodina Damira Mandića, predsjednicu gradskog vijeća gospođu Marijanu Tomičić i zamjenicu gradonačelnika gospođu Andreju Navijević. Ja veliki pljesak za naše čelne ljude i žene grada. Da mir vlada s vama, reći će vam Damir Mandić. Pozdrav svima, dobrodošli u Karlovac, drage Karlovčanke i Karlovčani. Dragi naši gosti, sljedećih 10 dana uživajte u pivu i dobroj zabavi. 32. dani piva, živjeli! Kratko i jasno, čak i duže, odnosno kraće nego što treba da se natoči pola litra piva, evo piva će ići našim uzvanicama i Maji. A Majo, moraš se kusnuti. Jer bez pucanja nema otvorenja dana piva. Veća krigla od mene. Dakle, pijte odgovorno, ustanovačko, živjeli! Dame i gospodo, za vas i za dane piva! Jesu mi ostali brkovi? Kako bi rekla stara izreka dana piva, manje pričaj, više pij. Mi ćemo sada zahvaliti gradonačelniku, dogradonačelnici i predsjednici gradskog vijeća i najaviti jedan vatromet. Majo, hoćemo se uvjeriti kako to izgleda u Karlovcu kad pukne s one strane korane. Dame i gospodo, slijedi vatromet, a nakon toga koncert za ranih jutarnjih sati. Karlovića! Thank you.
Sad smo ljudi odrasli i
fasove, ljubi za uvijek. Godine prolaze, nema ništa s njim. Tvoji porodice bježe, zato što je godine prolaze, pali se dvije. Živi mi fasove i ljubi za uvijek. Godine prolaze, nema ništa s njim. Tvoji porodice. Posjećiš ti najbolja.